Vučiću aneks na Sunce igre oko nepriznavanja i nepotpisivanja predloga sporazuma. Bacimo pogled na nekoliko stavki iz europskog predloga sporazuma o normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije kako bi nam bila jasnija namjera i pozicija suprotne strane, a to je Kosovo, Europska unija, SAD i Ujedinjeno kraljevstvo Međutim, plan implementacije ovog sporazuma je ključna stvar. Sakriven je od javnosti i u njemu se krije djavo. Zanemarit ćemo činjenicu da se Kosovo pojavljuje bez zvezdice. Toliko o tome koliko Evropska unija sme i hoće da drži reč. I da se već dva entiteta tretiraju kao samostalne države. Također, Zanemarit ćemo činjenicu da Evropska unija nije neutralna strana, već duboko umešana i jasno na strani separatista. Stoga, ovo su bilateralni pregovori dve strane, Republike Srbije na jednoj i na drugoj strani Evropske unije, SAD, Ujedinjenog kraljevstva i Kosova, u kojoj Kosovo samo glumi identitet, a u stvari je rukavica na ruci Evropske unije. Toliko o profesionalnosti Evropske unije i članica koje odobravaju takvo ponašanje. Ostatak teksta u predlogu sporazuma je većinom ispuna i maskiranje suštinskih ciljeva ovog dokumenta. U članu 1 obe strane će međusobno priznati relevantna dokumenta i nacionalne simbole, uključujući pasoše, diplome, tablice, vozila i carinske pečete. Znači, Srbija kao međunarodno priznata država priznaće dokumente terorističke organizacije koja je otela 15% njene državne teritorije, odnosno Kosovo i Metohiju. Za uzvrat, nepriznati separatisti koje usput da napomenemo, priznaje samo 15% populacije u svetu, priznaće već više od 200 godina samostalnu državu Srbiju koju priznaje ceo svet. U članu 2 obe strane će se rukovoditi svrhom i principima utvrđenim u povelju jedinjenih nacija, posebno onim o suverenim pravima država, poštovanju njihove nezavisnosti, autonomije i teritorijalnog integriteta, pravu na samoopredeljenje i zaštiti ljudskih prava i nediskriminacije. Znači, Republika Srbija kao osnivač Ujedinjenih nacija poštovaće nezavisnost, teritorijalni integritet i autonomiju terorističke države. Za uzvrat, ta teroristička država će teškom mukom ubediti svoje nepopisane građane u nepoznatom broju, da prihvate da priznaju nedvosmislenu državnost Srbije. Ostalo je otvoreno da li se to odnosi i na onaj deo države koji još nisu oteli terorističkim aktivnostima, kao što je Preševska dolina, Stara Srbija, Severna Bačka dalje. U članu četiri stranke polaze od pretpostavke da ni jedna od njih ne može predstavljati drugu stranu u međunarodnoj sferi ili delovati u njeno ime. Srbija se neće protiviti članstvu Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji. Znači Srbija će prihvatiti da Kosovo i Metohija se može samostalno predstavljati u međunarodnim institucijama prema svom nahođenju i bez konsultacija sa Srbijom. Kosovo i Metohija za uzvrat, će velikodušno dopustiti državi Srbiji da sama sebe predstavlja gde hoće i kako hoće, ali ne i dokle hoće. U članu 5. obe strane će podržati njihove težnje da postanu članice Europske unije. Znači, Srbija neće blokirati Kosovo i Metohiju da se učlanjuje u organizacije koje znače njeno, njegovo međunarodno priznanje, a za uzvrat Kosovo neće praviti smetnje Srbiji da se uključuje u one organizacije u koje je već uključena. Član 7. Stranke će formalizovati status Srpske pravoslavne crkve na Kosovu, i obezbediti visok nivo zaštite srpskog, verskog i kulturnog naslijeđa u skladu sa postojećim evropskim modelima. Kosovo i Metohije će dozvoliti formalizaciju statusa Srpske pravoslavne crkve na Kosovu, ma šta to značilo, a znači će ono što kaže samostalna država Kosovo, koja će ovim dokumentom praktično to i postati, na što država Srbija više neće moći da utiče. Ako uzmemo u razmatranje da na restauraciji spomenika kulturne baštine na Kosovu već rade institucije Kosova, a ne Republike Srbije, možemo očekivati da postoji velika verovatnoća da se Srpskoj pravoslavnoj crkvi desi ista sudbina kao što se desila u Severnoj Makedoniji. Također, Kosovo i Metohija dozvolit će visok stepen zaštite srpskih, verskih i kulturnih lokaliteta u skladu sa postojećim evropskim modelom, koji se sigurno neće menjati na što se Evropska unija obavezuje, izgovorivši časna pionirska reč. Također, neutralna Evropska unija podržat će interese Srbije na teritoriji Kosova, koju koju ovom putem u praktično otima, kao što su to činili i do sada, i na to se obavezuje kroz izjavu Majke mi. U član 8. Stranke će razmeniti stavne misije. One će se nalaziti u sedištu dotične vlade. Praktična pitanja u vezi sa raspoređivanjem misija bit će obrađena posebno. Znači, Teroristička država će velikodušno dozvoliti Srbiji da primi njenu stalnu misiju u Beogradu. Za uzvrat, Srbija će dobiti jedinstvenu šansu da pošalje svoju stalnu misiju u Prištinu, kao što je već ima u Moskvi, Pekingu, Madridu, Havani, Nikozi i tako dalje. Član 10. Stranke će uspostaviti zajedničku komisiju, kojom će predsjedavati EU, koja će pratiti sprovođenje ovog sporazuma. Obe strane potvrđuju svoje obaveze za sprovođenje svih prethodnih sporazuma. Znači, obe strane će ustanoviti zajednički komitet kojim će rukovoditi potpuno neutralna i nepristrasna strana, a to je Europska unija. Ona će vršiti nadgledanje implementacije ovog sporazuma. Zavrta će ruke i noge Srbiji, ako ne bude prihvatala šta joj se naredi, a terorističku organizaciju će oštro prekoreti. Srbija također potvrđuje obavezu implementacije svih ranih sporazuma koji ovim postaju obavezujući. Građanima Srbije ne treba spisak želja, jer to znamo od ranije. Mi tražimo ko i kada će sprovesti u delo preuzete obaveze i plan implementacije. Taj plan implementacije je maskiran u nekom od aneksa u kome se nalaze i vremenski plan i spisak zaduženja i radnji personalno vezano za implementaciju ovog plana. Upravo je to ono što pokušavaju da ostane sakriveno i zato ga i ne objavljuju, ali se pozivaju na njega. Ceo sporazum ima svrhu da se Srbija saglasi da su je bombardovali sa razlogom. Ovaj dokument je abolicija agresije i to od strane žrtve. Oni hoće da ih pomilujemo za zločin koji su učinili prema nama. Šta više, oni hoće da javno kažemo mi smo zgrešili. U pravu ste što ste nas bombardovali. Predsjednik Republike Srbije je 27. februara praktično podneo ostavku. Nju je usvojilo preko 85% građana Srbije. On trenutno odlazi u samoprogonstvo u vekove sramote i prokledstva. Za uzvrat uživat će u blagu stečenom vršenjem vlasti u Srbiji, što misli da će mu nadoknaditi sve kletve, suze, zvekjet u predaka koji su pali za ovu državu, kao i vekove odricanja generacija građana kako bismo mi danas imali Srbiju. Mana blaga stečenog izdajom naroda i države je da moraš da budeš živ i zdrav da bi ga koristio pozivamo otpor svuda, na svakom mestu i na svaki način svakom ko ruši ustavni poredak i krši teritorijalnu celovitost Srbije. Tražimo uspostavljanje vladavine prava. Živela Srbija! Dragi gledoci, htio bih da vam se zahvalim što nas podržavate putem mesečnih pretplata na Patreonu i tako omogućavate da budemo nezavisni od srpskih političara i stranih fondova. To možete i dalje uraditi tako što ćete kliknuti na linkove koji se nalaze ispod svakog našeg video priloga na YouTube kanalima Srbin Info i Srbin Info Centar. Kad kliknite na link Patreona, vidjet ćete tamno polje za izbor mesečne pretplate čiji iznos sami određujete. I na kraju, uplate možete izvršiti preko naših poslovnih dinarskih i deviznih računa, čiji brojeve možete naći u opisu ispod svakog video linka na spomenutim YouTube kanalima. A ako hoćete da postanete naš partner, možete nas kontaktirati i putem maila srbin.info Hvala vam na podršci što nas pratite i podržavate, jer bez vaše pomoći ne bi ni postojao Srbin Info. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizorinu pozdrav.